karaktera, što mi je jako drago. I interaktivna je djelomično. Ova izložba pod nazivom Samo smo slični, izložba o različitim metodama identifikacije osoba, govori o tome kako smo mi svi slični jedni drugima, međutim u nekom ili kriminalističkom ili nekom drugom slučaju u našem životu potrebno nas je razlikovati. Još jednom sve vas lijepo pozdravljam, zahvaljujem kolegi Jamičiću i proglašavamo izložbu otvorenu. Ovo je već puno bolje. Sad ovo vratim tu? Ili? Kako hoćeš? Wow, što super. Ja? Sad taj trajek zaštitimo kako ne bi došlo do mrnjenja. Kad pokušavam dobiti granice, točno se lijepo vidi razlika, vjerojatno po noći gdje je razlika između tjelesne temperature i okoline. Malo ljepši pojam od identifikacije, autentifikacija, znači ulaz u štićene prostore gdje bi biometriju kamera odredi, možeš